Isto tako, treće pitanje, možete li pokazati praktično kako se klanja na stolici? Dosta puta su ljudi pitali i tražili da pojasnimo kako se to klanja na stolici. Znači, imamo dvije metode i dva načina kako ljudi klanjaju na stolici situacije. Imamo situaciju kada je čovjek zdrav i može stajati, može ruku učiniti, ali ne može činiti seždu. Takav čovjek klanja na stolici, ali će početi nama stojeći. Allahu ekber, klanja sve, uči sve, odlazi na ruku, sve normalno. Kada treba ići na seždu, on će sjesti i seždu će činiti, pogije će se naprijed. To je znači situacija kada čovjek može činiti kijam, stajati, može činiti ruku, ali ne može činiti seždu. U takvoj situaciji čovjek će znači sjesti na stolicu nakon znači, stajanju mazu i pogije će se naprijed koliko može, povratak sa sežde, ponovo sežda, a ruke će u tom periodu biti na koljenima. To je prva situacija. Imamo drugu situaciju kada čovjek ne može apsolutno bolestanje, ne može da stoji, da li ga boli leđa, ne može da čini e, kijam normalno, cijeli namaz će provesti na stolici. U tom slučaju čovjek počinje namaz, znači sjedeći na stolici, gleda preda se, kada treba da ide na ruku, pogeće se malo. Vraća se sa rukua, na kijam, stajanje, odlazi na seždu, tada će se malo više pogijeti od rukua. Pogijet će se više, vraća se, to je bila prva sežda, odlazi na drugu seždu i vraća se sa druge sežde. Znači ovo je situacija kada čovjek ne može ništa klanjati stojeći, već sav namaz klanja sjedeći, započinjama sjedeći, uči sve što treba, gleda, preda se, kada dođe do kijama, diže ruke, poginje se, malo manje nego što će biti pogijet na seždu. Vraća se Allahu limen hamida rabbena velekel hamd hamden kethiron tajben vargen Allahu ekber. Odlazi na seždu i na seždi će se pogijeti malo više nego što se pogeo na kijamu Allahu ekber Allahu ekber. Druga sežda nakon toga usaje na drugi rekat nakon toga je tehijatu. Uglavnom nadam se ako Bog da, da smo uspjeli shvatiti kako se klanja na stolici znači imamo situaciju kada čovjek može stajati, može činiti kijam i ruku, tada mora to činiti tako, a kada dođe sjedinje, on će sjesti na stolicu i seždu činiti na način kako smo pojasnili. Za razliku od osobe koja je totalno bolesna ne može stajati, ona će početi namazna se na stolici, kada prouči sve što je trebala, onda će na odlasku na ruku, znači pogijeti će se malo naprijed, povratak ponovo na kijam, sjedimo, odlazak na seždu gdje ćemo se pogijeti malo viši.